Koji su simptomi ovisnosti oksicodone? Simptomi ovisnosti oksikodona često su slični onima u drugim ovisnostima. Oni često uključuju fizičke, mentalne i bihevioralne znakove. Neki od simptoma koji su se pojavili, osobito oni koji se odnose na fizičko povlačenje, mogu zapravo dodatno potaknuti ovisnost osobe. Kod liječenja, međutim, Mnogi simptomi ovisnosti oksikodona često se mogu ublažiti tako da korisnik može započeti proces oporavka. Oksikodon je recept opioidnog lijeka protiv bolova. Pružatelji zdravstvene skrbi često ga propisuju za liječenje značajnih bolova povezanih s kirurškim zahvatima ili određenim zdravstvenim problemima poput raka i infekcija. Djeluje tako da mijenja način na koji mozak i živci djeluju tako da signale boli ne interpreti tako intenzivno kao i obično. Poput mnogih drugih opjeta, kao što su morfiji i metadon, oksikodon ima potencijal da postane ovisni kada se koristi pogrešno ili tijekom dugog vremenskog razdoblja. Put do ovisnosti od oksikodona često počinje s tolerancijom. To je kada osoba treba uzeti više lijeka kako bi postigla isti učinak. U nekim slučajevima, korisnici mogu doživjeti simptome ustezanja ako propuste dozu lijeka. To može uključivati nejasnoću, tjeskobu, želučene smetnje, probleme sa spavanjem i simptome slične gripi. Ostali fizički simptomi ovisnosti oksikodona mogu uključivati pogoršanje uobičajenih nuspojeva lijeka, kao što je konstipacija, glavobolja, vrtoglavica i problem s disanjem. Osim fizičkih znakova, mogu postojati i mentalni i behavioralni simptomi ovisnosti oksikodona. Primjerice, korisnici mogu osjećati da im je potreban lijek samo da bi prošli dan. Ili, oni se mogu toliko bojati simptoma odvikavanja da i dalje uzimaju lijek čak i ako uzrokuju probleme u njihovom životu. U smislu ponašanja, ljudi ovisni o oksikodonu mogu djelovati neredovito i odustati od aktivnosti koje su nekad uživali. Mogu tražiti lijek po svaku cijenu, bez obzira na štetu na poslu, obitelji ili financijama. Liječenje koje pomaže prevladavanju simptoma, ovisnosti oksikodonom često je ključno za pomoć korisnicima da se oporave. Takvo liječenje može uključivati primjenu određenih lijekova za pomoć pri fizičkom povlačenju ili blokiranju učinaka oksikodona. Jedan takav lijek, nazvan buprenoprin, oponeša neke učinke opijeta na mozak, što može pomoći da se povuku simptomi abstinencije kada osoba prestane uzimati oksikodon. Kada osoba može prevladati te početne fizičke simptome, Posao obično može započeti kako bi se liječili mentalni i bihevioralni simptomi. Savjetovanje, grupe za podršku i kognitivna bihevioralna terapija često se preporučuju kako bi se pomoglo korisnicima da nauče kako živjeti svoj život bez droge.